Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. Broj mrtvih u potresima u Turskoj i Siriji premašio 37 tisuća, a u Tursku otputovao još jedan bosansko-hercegovački tim spasitelja te ministar vanjskih poslova BiH. Oliver Vahey pred Evropskim parlamentom u Bosni i Hercegovini sve napreduje dosta dobro. NATO saveznici istaknuli kako je Ukrajini žurno potrebno više oružja. Sindikat rudara Federacije Bosne i Hercegovine zahtjeva prekid aktivnosti na otvaranju stečaja u rudnicima Kreka i Zenica. Broj mrtvih u Turskoj i Siriji nakon razornih potresa prešao je 37 tisuća. Osmi je dan potrage za preživjelima. Šanse su sve slabije, spasitelji očajnički osluškuju bilo kakav zvuk. Tijekom današnjeg dana iz ruševina su spasili 9 osoba. Humanitarna i druga pomoć pristiže sa svih strana, dok se tisuće preživjelih bore s glađu i nikakvim higijenskim uvjetima, a brojna tijela još nitko nije identificirao. Iako je od potresa u Turskoj i Siriji prošlo 8 dana i šanse za pronalazak preživjelih kopne svakim novim minutom, čuda se ipak događaju. Pojedinci su i danas, 200 sati nakon potresa, izvučeni živi iz ruševina. Međutim, strahuje se da se izvlače posljednji preživjeli. Nažalost, u zraku se na pogođenim mjestima osjeti težak miris raspadajućih tijela. Zvukova iz ruševina je sve manje. Inozemne spasiteljske ekipe sve se više povlače s terena. Rusija je bila jedna od prvih zemalja koja je pritekla u pomoć unesrećenom stanovništvu Turske i Sirije. Naši spasioci počeli su raščišćavati ruševine i tražiti žrtve u najtežim područjima. U raščišćavanju je bila uključena i teška tehnika. Međutim, operacija potrage i spašavanja je pri kraju. S tim u vezi predsjednik Ruske federacije odlučio je povući grupu Ruskog ministarstva za hitne situacije. Više od 7 milijuna djece pogođeno je razornim potresima u Turskoj i Siriji, objavio je danas UNICEF, koji strahuje da ih je poginulo nekoliko tisuća. Deseci tisuća obitelji izloženi su hladnoći. Više od 1,2 milijuna ljudi ostalo je bez krova nad glavom. Mi smo u kolektivnom centru u Alepu. Mnogo ih je postavljeno po gradu, više od 200 kako bismo mogli osigurati ljudima suho i toplo mjesto da mogu spavati, malo tople hrane, neku zimnicu, postaje hladno, kao i madrace. A UNHCR i naši partneri rade danonoćno kako bismo mogli pružiti pomoć što je brže moguće. Mnogi su domovi uništeni, mnogi su ljudi sada raseljeni. Saudijski zrakoplov humanitarne pomoći sletio je danas u Alep. To je prvi saudijski humanitarni zrakoplov poslije više od 10 godina, saopćilo je tamošnje ministarstvo prometa. Zrakoplovi humanitarne pomoći stižu u Siriju i na taj način je prekinuta diplomatska izolacija sirijske vlade. Sirijski predsjednik Bashar al-Assad pristao je dopustiti dopremu više pomoći UN-a na sjeverozapad Sirije, koji je pod nadzorom oporbe, kroz dva granična prijelaza iz Turske i otvoriti ih na 3 mjeseca. UN već koristi prijelaz Bab al-Hava od 2014. godine za dostavu pomoći milijunima ljudi na sjeverozapadu Sirije. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Almedin Konaković boravi u Turskoj. Sutra će se sastati s ministrom vanjskih poslova Mevlutom Čavušoluom, a zatim otputovati u Adanu i Hataj gdje će posjetiti područja pogođena potresom. U Tursku su poslane i dodatne snage Federalne uprave civilne zaštite. Tim Republičke uprave civilne zaštite, koji već nekoliko dana sudjeluje u akciji spašavanja, kako je kazao predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, treba se vratiti iz Turske krajem tjedna. U Tursku se uputilo još 10 pripadnika federalne specijalizirane jedinice za traganje u ruševinama s dodatnom opremom. 42 je formacija USAR tima, ovo je dodatni tim koji će im pomoći da ubrzaju operacije i aktivnosti na raščišćavanju ruševina i spašavanju. Trenutno se nalazimo u gradu Hataju. Upravo nam je dodijeljena nova lokacija od strane AFAD-a. Radimo brzu pretragu sa specijalnim timovima, sa endoskopskim kamerama i psima tragačima. Nadamo se da ćemo bar nekoga naći živu. Svaki dan je situacija sve gora i gora.
I pripadnici Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske svakodnevno obilaze pogođena područja i pružaju pomoć domaćem AFA timu u uklanjanju srušenih stambenih objekata i pronalaženju stradalih. Više se ne vrši neko rovljenje, već se utovara sav šut u kamione i odvozi i u međuvremenu se traže leševi. Vidim da je AFAD i vlada Turske odlučila da idu na ovaj način, više se ne rade klasične potrage za preživjelim, nego se ovako rasičava, pa ako se naiđe na nekoga, to je to. U Bosni i Hercegovini se nastavljaju akcije prikupljanja humanitarne pomoći za stanovništvo Turske i Sirije. Iz udruge Pomozi.ba ističu kako su prikupili dovoljne količine životnih potrepština, odjeće i posteljine, te apeliraju na građane kako ova vrsta pomoći više nije potrebna. Sada akcija i dalje ostaje otvorena, ali isključivo za novčane donacije. Dakle, putem telefonskog broja 17006, putem kojeg se mogu donirati 2 marke, web platforme je www.pomoziba.org, naših računa. Naravno, ko može, odnosno ko želi, može doći i lično u naše prostorije da donira novčana sredstva. Prvenstveno sam ovdje da pomognem svojim vršnjacima u državi Turskoj, kao i naravno u Siriji. Mislim da trebamo biti ujedinjeni u ovoj katastrofi i treba da pomognemo jednim drugima. Nakon što završe sortiranje iz udruge Pomozi.ba, naglašavaju kako će zajedno poslati sve prikupljene donacije u Tursku. Novčana sredstva i dalje će biti moguće uplatiti. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, Denis Bečirović i Željko Komšić sutra borave u Briselu. Najavljeno je da će se sastati sa predsjednikom Europskog vijeća Charlesom Michelom i visokim predstavnikom Europske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Josepom Boreljom. Jedna od tema bit će neophodne reforme koje Bosna i Hercegovina mora uraditi nakon dodjele kandidatskog statusa, a koje su sadržane u 14 ključnih prioriteta. Europske institucije iskazale su namjeru pomoći Bosni i Hercegovini kako bi što prije ispunila uvjete koje je pred nju postavila Europska komisija. Mislim da je prošla godina bila značajna po pitanju proširenja, ocijenio je danas Europski povjerenik za proširenje Oliver Vahey, koji je pred europarlamentarcima odgovarao na pitanja o pristupanju zemalja Zapadnog Balkana Europskoj uniji. On je odgovorio na konstataciju kako se čini kako u nekim zemljama postoji smanjena potpora europskom putu, odnosno da ona stagnira. Vahey je poručio kako fokus ne bi trebao biti samo na institucionalnim postupcima. Poručio je kako je vrlo važno da se iz ovog doma čuju pozitivne poruke i da zemlje Zapadnog Balkana čuju kako ovdje ima mjesta za njih. Kazao je kako čekaju da se u Bosni i Hercegovini uspostave institucije. Zapravo sve napreduje dosta dobro i kada vidimo da su institucije uspostavljene, onda ćemo se obratiti vladi i predsjedništvu Republike Srpske kako bismo uspostavili politički dijalog. Svrha svega toga je da se uspostavi forum i tijelo gdje bi oni akteri institucija bili prisutni koji trebaju ispuniti prioritete. Dakle, 8 ključnih i 14 ostalih prioriteta, ali zato su nam potrebne funkcionalne institucije. Ukrajini je žurno potrebna veća vojna pomoć i potpora Zapada se neće smanjivati. Obećale su danas Sjedinjene Države i vojna alijansa NATO-a suočeni sa novom ruskom ofenzivom oko prve obljetnice rata. Ministri obrane zemalja članica sastali su se na dvodnevnom sastanku u Briselu kako bi razgovarali o novim nabavama oružja Kijevu, koji traže jače naoružanje kao i održavanje postojećih zaliha, uključujući granate čija proizvodnja teško može da prati rat. Sastanku nazoči i ukrajinski ministar obrane Oleksij Režnikov. Američki ministar obrane Lloyd Austin potvrdio je potporu NATO-a Ukrajini naglasivši da je Transatlantski savez od početka rata u Ukrajini posvetio toj zemlji gotovo 500 milijardi dolara pomoći. Dakle, danas ćemo nastaviti razgovarati o integraciji i sinkronizaciji naše potpore, tako da Ukrajina ima borbene vjerodostojne sposobnosti koje su važne i trajne. Također čujemo od našeg glavnog zapovjednika EUCOM-a o integriranoj obuci koja se provodi diljem Europe, a mi ćemo razgovarati o industrijskim inicijativama koje će dugoročno pomoći u održavanju naše podrške Ukrajini. Rusija je počela raspoređivati taktičke brodove s nuklearnim oružjem u Baltičkom moru prvi put u posljednjih 30 godina, objavila je Norveška obavještajna služba u svom godišnjem izvješću.
Iako Rusija ima podmorničke sposobnosti, protusatelitsko oružje i kibernetičke sposobnosti koje bi mogle ugroziti Norvešku i Vojni savez NATO-a, taktičko nuklearno oružje je posebno ozbiljna prijetnja u nekoliko operativnih scenarija u koje bi zemlje NATO-a mogle biti uključene, dodaje se u izvješću. Norveška obavještajna služba također je napomenula kako se ne može isključiti eskalacija lokaliziranog rata u širi sukob koji uključuje Sjedinjene Države, NATO i Norvešku. Iz Samostalnog sindikata radnika rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine zahtijevaju obustavu aktivnosti koje vode proglašenju stečaja u rudnicima Kreka i Zenica. Navode kako je Nadzorni odbor Elektroprivrede BiH donio tu odluku, dok rudari ističu kako može doći i do socijalnog bunta. Iz uprave rudnika Kreka Tuzla tvrde kako nisu dobili odluku o stečaju i podsjećaju na teško stanje u kojem se rudnik nalazi. Dajemo svoj maksimum snaga, a nemamo s čime raditi. Da su nam dali i stvorili uslove, znači ne kreknu koliko hoće proizvodnje, međutim seli su i radnu snagu na minimum. Ovako rudari reaguju na informacije o drastično smanjenoj proizvodnji. Dodaju da neće dozvoliti stečaj, ne isključujući ni, kako kažu, socijalni bunt. Rudnik Kreka je rudnik svih sedam rudnika. Rudnik Zenica je svih sedam rudnika. Nema stečaja. Ako bilo ko pokuša nešto, a mi ako izgubimo posao, izgubimo egzistenciju, šta će nam život? Jel' tako, komorade? Tako je! Vidjet ćete kako radnici u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine i svih rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine srčano brane rudnike. Iz Elektroprivrede nismo dobili odgovore na upit. Iz uprave tvrde da nisu dobili odluku o stečaju, navodeći da je u rudniku gotovo dvostruko smanjena proizvodnja s višemilijonskim dugovanjima i gubicima koji su drastično povećani. Ističu da je nedostatak radne discipline jedan od većih problema. Imamo tužbe radnika 40 milijuna koje su nam stalno uslovljene blokadom računa, da su smanjeni prihodi, a da su plate rasle. Svi smo krivi. Znači moramo podići radnu disciplinu. Znači radi pojedinaca koji nesvjesno rade, mi svi smo na kraju smo svi krivi. Rudari oštro reaguju na ove navode. Ne postoji ni jedan radnik koji dođe na svoje radno mjesto da ne ispuni ono što poslodavac od njega traži. I to ko god kaže, laže. Iz sindikata radnika Kreka Tuzla ističu da nadležni imaju rok do 25. februara da odgovore na upit o stečaju. Ukoliko im kažu ne stigne odgovor do tada, uslijedit će dalje mjere. Mirela Zonić, BHT1 Tuzla. Jedan od važnih aspekata sigurnosti jeste i sigurnost u lokalnoj zajednici. Preliminarna istraživanja Centra za sigurnosne studije Bosne i Hercegovine su pokazala kako u našoj zemlji postoje različiti čimbenici koji utječu na sigurnost žena u lokalnim zajednicama, te kako se prema anketnim podacima žene u Bosni i Hercegovini općenito osjećaju sigurno i kako vjeruju policiji. Anketa je sprovedena u Sarajevu, Mostaru i Banjoj Luci. Istraživanje Centra za sigurnosne studije Bosne i Hercegovine pokazalo je da se najmanje bezbjedno u svojim lokalnim zajednicama osjećaju žene u Sarajevu i Mostaru, a najviše u Banja Luci. Najzastupljeniji odgovor od nekoliko ponđenih jeste prijateljsko i mirno susjedstvo, gdje 63% ispitanica navelo da to utiče pozitivno na njihov osjećaj sigurnosti, dok je na drugom mjestu profesionalan rad policije sa 26% ispitanica. Postoje različiti faktori koji utiču na sigurnost žena u lokalnim zajednicama. Isključivanje žena iz procesa donošenja odluka i izgradnje mira rezultiralo je nerazumijevanjem razlika između sigurnosnih potreba žena i muškaraca. Građanke koje smo mi anketirali u glavnom gradu Bosne i Hercegovine kažu da se uglavnom plaši za svoju bezbjednost, ali i da vjeruju policiji i drugim službama sigurnosti. Plašim se malo, danas je drugačiva kad ima svašta. Šta da kažem, malo se i Boga mi zaplašim, ali ne možemo sve ni na policiji. Pogotovo u trenucima kad je mrak, ako nije dobro osvjetljeno i kad idem zetom, ne osjećam se baš sigurno.
nije dobro psi lutalice, manje više, ali nepoznatih ljudi, muškaraca samih, definitivno me strah. Rijetko ih viđam da šetaju ili patroliraju ovim ulicama koje su mračne. To je jedino što imamo, jel? Nadam se da će nas, obezbijediti sa nekakvom slobodom od kriminala. S obzirom na to da je istraživanje pokazalo da građanke Sarajeva i Mostara svoje lokalne sredine ne smatraju potpuno bezbjednim mjestom, predstavnici federalnog parlamenta kažu da je potrebno raditi na ekonomskom osnaživanju žena. Nažalost, mi danas svjedočimo tome da u federaciji nemamo ni programsko, a kamoli rodno odgovorno budžetiranje. Krivično pravne zaštite žene i djeteta u Federaciji Bosne i Hercegovine prije svega na platformi Istanbulske konvencije koja ni izbliza nije, ja ću reći, implementirana posebno u Federaciji Bosne i Hercegovine, i sad ne volim to raditi, ali u poređenju sa Republikom Srpskom, Republika Srpska je značajno ispred Federacije. Neki od preporuka Centra za sigurnost Bosne i Hercegovine za doprinos bezbjednosti žena u lokalnim zajednicama su unapređenje komunikacije policije i civilnog društva, povećano prisustvo policije na javnim mjestima i u naseljima, organizovanje kurseva samoodbrani te veće prisustvo žena u policiji. Car Klaudije za svoje vladavine zabranio je vjenčanje svojim vojnicima. U naređenje se oglušio svećenik Valentin koji je potajno vjenčavao zaljubljene. 14. veljače je uhvaćen, utamničen, a kasnije i pogubljen. Kasnije je proglašen svecem, a njemu u čast danas se slavi Valentinovo, dan zaljubljenih. Ajde, ovdje Sarbat, nosi Sarbat, nosi. Hvala, sretno Valentinovo i tebi. Labrador Falko svakog Valentinova ima pune šape posla. Pomaže vlasnicima jedne mostarske cvjećare u prodaji cvijeća. Crvene su ruže najpopularnije, ali traže se i one drugih boja, pa čak i plave. Kupuju uglavnom momci djevojkama, a boga mi kupuju i ovi srednjih godina, muževi ženama i tako, kupuje kolegica kolegici, nije bitno, ne mora se znači samo vezati za dan zaljubljenih. Prodaja je malo pojačana nego inače, nego običnih dana, čak i ima dosta prodaje dan prije. Jeste li znali da se za Valentinovo pošalje oko milijardu čestitki? Brojne žene diljem svijeta za Valentinovo dobiju oko 50 milijuna ruža. Osim ruža, popularni pokloni su i srca, romantične večere ili možda čokoladne bombonjere. Jedino se više poklona pošalje i primi za Božić. U moru cvijeća, ukrašenih izloga, romantike, ima i onih kojima Valentinovo stvara tjeskobu i smatraju ga precijenjenim. Ipak nešto je više onih koji na dan zaljubljenih gledaju s ushićenjem. Super praznik, svaki dan treba biti Valentinovo. Mnogi kažu da voje i sentimentalne te vrijednosti, no ja baš ne vjerujem u to. Iskreno nije da ono obilježavamo, ali svaki dan slavimo ljubav. Najstarija poslana čestitka za Valentinovo je ona iz 1415. godine kada je vojvoda od Orleansa poslao svojoj supruzi dok je bio zatočen. A najveličanstveniji poklon je Taj Mahal u Indiji koji je vladar dao sagraditi za svoju preminulu suprugu. Stoji kao simbol vječite ljubavi koju želimo svima vama. U Narodnom pozorištu u Sarajevu obilježena je 6. obljetnica postojanja i rada Muzeja ratnog djetinjstva. U protekloj godini ova institucija je ugostila više od 25.000 posjetitelja. Čuvar dječjih uspomena obilježenih sukobima i terorom, Muzej ratnog djetinjstva ponosi sa ostvarenim rezultatima, među kojima je i postavka Slučaj posvećena Ukrajini i drugim ratnim područjima. Izložba je postavljena u 5 država, uključujući gostovanje na najvećoj muzejskoj konferenciji na svijetu u Pragu. Kroz dokumentaciju iskustava onih koji su u vrijeme Bosko-Hercegovačkog rata u Bosni bili djeca, dajući glas tim pričama, nudeći platformu za ljude da podijele svoja iskustva, mi zapravo otvarajući taj prostor, stvarajući tu jednu zajednicu oko muzeja, možda na neki način nekima od tih ljudi pomažemo
da pomažemo da se nose sa nekim od svojih sjećanja ili da ih procesuiraju na neki način. Mislim da u budućnosti kada u jednom trenutku dođemo do tog trena kada će biti moguća izgradnja pomirenja, mislim da će to i tekako biti od pomoći. Jer što više budemo ulagali u priče, što više budemo ulagali u ta iskustva, između ostalog i iskustva djece, u procesu pomirenja, to će naš život biti bogatiji. U muzeju je mnogo razloga za proslavu. Samo u prošloj godini je dokumentovao više od 150 predmeta i priča, ugostio više od 25.000 posjetilaca, za koje je organizovao oko 300 edukativnih radionica. Ponosni su jer je značaj muzeja prevazišao granice naše države. Teddy bears, medvjedići, baletanke, igračke, pisma, sve to više od predmeta. To su glasovi sjećanja, strahova, otpornosti. To su glasovi za koji stoje priče djece koja su preživjela rat. I upravo zbog toga nisu važni sami predmeti, važne su priče koje stoje iza tih predmeta. Muzej ratnog djetinjstva s proslavom nastavljaju u narednoj sedmici. Od 20. do 27. februara posjetioce će počastiti besplatnim ulazom, predstaviti novu postavku eksponata te u saradnji sa Galerijom Manifesto ponuditi kreativne radionice. I toliko u Dnevniku. Hvala što ste bili s nama i laku noć.